Poštovani gledatelji, došlo je vrijeme kad su na selu snaše, bake, radile tradicijske frizure curicama, djevojčicama, odraslim curama i mlađim snašama, a mi smo sada u Velikoj Kopanici kod naše stalne suradnice Jasminke Mihalj, koja će nam pokazati kako se pravi coca. A šta je coca? Coca je frizura djevojčice, koja može biti vaka i naka i kitice sa ovim ili onim. Ona će nam to sada sve pokazat i ispripovidat o toj coci. Inače, Kopanica je poznata po, da tako kažem, ajde, i možda primjereno o glavlju šokica, ali po tradicijskim frizurama. Coca je kod djevojčica, curica mali, a kod djevojaka je, šta je kod djevojaka, majice, pletenica, jel? U drugim poljnim selima se kaže drugačije, jel? A kod udanih žena je šamija. A mi ćemo danas vidjeti kako se pravi coca. Jasminka, kog ćeš sada ti to uređivat? E, moju lipu curicu iz Male Kopanice, Katarinu Švaganović. Ja nju spremam u kud i ja nju češljam. Ona to voli, ja volim i nemam koga, pa imam nju. E, ajmo vidjeti to kako ide. Evo, ja Katarinu pletem u boranu cocu. To je malo specifična coca, nije obična da se plete obično, nego se svaka struka plete u troje i onda se sve ponovo spletem u jednu oču, petero, šestero, desetero. Ja sam nju, pošto je brzina, pa sam sad plela u petero. Te svaka treća, tri struke sam uplela u petero. Evo, ja sam već nešto uplela. Tri trake i sad ću još uplesti, pa ću nastaviti dalje plesti. To se obično plelo ko ima kuštra u kosu ili ko je tio ako je neka svetkovina subotom i nedjeljom, pa da se ne počupa. Samo se raspetu šnekle i pričešlja se, a ovo je moglo dugo držati. Kad su djeca nekad išla na koje kakve priredbe i onda su neka djeca putovala, bio je u Kopanici kud, pa se tako češljalo kad se išlo na više dana. Ja kad sam išla u Zagreb, ja imam kovrđavu kosu, onda je mene mama plela u boranu cocu. Ali je meni mama svaku struku plela u desetero, ja sam onda sjedila 5 sati. Katarina, spomenila je da ti kad se narediš takvu cocu, da po 2 dana ideš i u školu u toj frizure. Da. Pa šta ti kažu tvoje druge prijateljice, je li to neobično malo ili to njima svejedno? Pa da, i svim učiteljima se sviđa, učiteljicama. Svi me pitaju kom je to pravio. A ti kažeš, jel? Da. Te Jasminka. Da. Prekrasno. Ideš u dječji kud, jel? Da. Jesi možda i počimaljka? Ne, ne nisi, još. Jel? Da. Ovdje na prici prigladila, jel? Pričešljala. A tu je mogla isto i neka vrsta pletenice ići, jel? Ide šica. Ali to se većinom u maloj djeci plelo. Znalo se uhvatiti jedna, pa se onda dvije, pa tri, pa se ovako napravi velika rešutka. Jedna, pa tri, pa pet, kao riblja kost, samo odvajaš jednu stranu, dodaješ jednu stranu. Evo recimo, sad uzrast ove male seke, kud se mogla ona tako spremiti, da nje glava počešljati, osim u crkvu, još negdje? Pa na kakve svečanosti proslave, ako ima u školi šta, kakva u školi proslava, priredba ili... Na kirva, jel? Nagodno, a Brašančevo obavezno, obavezno. Oni su sa mali sela, oni su jednom nedjeljno imali misu prije i svake nedjelje su oni u crkvu dolazili u Kopanicu. Aha.
i cure u coci, i djevojke u pletenicama, i mlade snaše, i bake, kogod je mogo, taj je išao u crkvu. Veliko je sad veselje, novi je program hrvatskih uskrsnih pučkih napjeva u izvedbi ansambla Lado, kojim se u svom punom vokalno-instrumentalnom sastavu predstavio i u Slavonskom Brodu u Franjevačkoj crkvi Presvetog Trojstva. Mi smo zapravo napravili uskrsni program na način da promoviramo CD istoimeni i CD je izašao lani u pandemijskom razdoblju i dobili smo nagradu Porin za njegovu realizaciju, što nam jako znači budući da je to priznanje struke, a publika ga je na koncertima, pogotovo u Italiji gdje smo bili nedavno, objeručke prihvatila. Sam album nosi priču iz svih regija Republike Hrvatske, što mu daje dodatnu raznolikost i na kraju krajeva bogatstvo. Još jedan u nizu koncerata glasovitog ansambla hrvatskih narodnih plesova i pjesama oduševio je Brođane, koji su imali priliku čuti splet 14 uskrsnih napjeva prema stoljetnoj hrvatskoj kršćanskoj tradiciji i baštini. Uvijek nam je jako namjera obuhvatiti u našim programima što više različitih hrvatskih krajeva, tako i sa ovim najnovim uskrsnim programom, od Korčule, Čilipa, preko Like, Banovine, Turopolja, pa do naravno Slavonije i Baranje. Upravo ovaj tradicijski slavonski uskrsni napjev Uskrsnu Isus doista iz 1757. godine, kojega stručnjaci smatraju i starohrvatskim koralom, zauzima posebno mjesto u programu ansambla Lado. I jako lijepo zvuči u akustičnim sakralnim prostorima. Mi se veselimo kad imamo ambijent koji prati naš ansambl i koji je u skladu sa svećanim narativom i albuma i samih pjesama koje ćemo večeras izvesti. Slavonski Brod im je, kažu, već domaći teren. Uvijek je lijepo doći u Brod, evo bili smo i prošle godine ovdje u koncertu dvorani Ivane Brlić-Mažuranić, večeras ovdje u crkvi u kojoj zaista često nastupamo. Bila je ova mala pauza pa koja nas je spriječila naravno u izvedbama u živo, tako da su evo i ovi koncerti, vjerujem svima, dakle i publici i Ladu, jedan onako doživljaj lijepi i reći ću radost zapravo nakon što smo svi, nadam se, prošli ovu pandemiju i mjere kojih smo se morali pridržavati. Ovaj koncert Lada po nečemu je bio još posebniji. Zahvala na suradnji dugogodišnjem dirigentu ansambla. Evo, naš dirigent Bampo Grimlović oprašta se upravo ovim koncertima, uskoro odlazi u zasluženu mirovinu, ističe mu četvrogodišnji mandat. Već smo se sa dirigentom i oprostili prije dva dana u Zagrebu, gdje smo isto tako izveli ovaj uskršnji program i koncert. Ovo su zadnji njegovi, zapravo ovako veliki, javni nastupi i ravnanje dirigiranje zborom i orkestrom Lada. Nećemo ga tako lako pustiti. Evo, imamo još puno projekata i zadataka u narednih mjesec, dva, koliko mu je ostalo do mirovine. A do kraja godine veliki su planovi Lada. Slijedi im plesna turneja. Paralelno ćemo izvoriti jedan novi tako program Džezijana Kroatika, Borne Šercera i Lado. Dakle, jedan spoj džeza i glasova naših umjetnica Ladarica. To će biti program i ono što nas očekuje u mjesecu srpnju je gostovanje ansambla Tanis, dakle Makedonskog nacionalnog folklornog ansambla. Otprilike će biti, evo ono što je lijepo, zapravo imat ćemo zajednički nastup upravo i ovdje u Slavonskom Brodu. U kojega im domaćini, Brodski Franjevački samostan i kazališno-koncertna dvorana Ivane Brlić-Mažuranić uvijek širom otvaraju vrata. Evo, čast nam je večeras
da možemo biti, odnosno da možemo ugostiti ansambl Lado, evo već nekoliko godina koliko sam ovdje kao na službi Gvardijana. Ugostili smo ih u jednom drugačijem aranžmanu, uvijek nekako u korizmenom, gdje smo se onako pripremili za Uskrs. Evo ove godine napokon u jednom malo drugačijem izdanju u uskrsnom programu, gdje je nekako malo veseliji, nekako malo, rekli bi, svježiji. Poznati kantautor duhovne glazbe iz Vrpolja, Zvonimir Kalić, objavio je ovih dana video spot za svoju novu pjesmu naslova Zapjevaj gospodinu, koja je svoju premijeru doživjela na Uskrs. Pjesma Zapjevaj gospodinu je nastala prije više od godinu dana. Tekst potpisuje Josip Adević, a glazbu je aranžman Viktor Kessler. U međuvremenu sam se ja javio svojim autorima kako bih htio nastaviti dalje sa svojim duhovnim stvaralaštvom. I smatrali su da je ovo prigodna pjesma za mene, za nastavak nečeg novoga. Ušli smo u studio, snimili smo i dobili smo napokon neo premijeru na Uskrs. I napokon je pjesma došla među naše slušatelje i sretan sam zbog svih povratnih reakcija. Glazbeni spot za pjesmu sniman je na nekoliko lokacija u Đakovu te u svetištu Božjeg milosrđa u Ovčari u produkciji studija Kelbas. Režiju i snimanje potpisuju Mihael Kelbas i Marin Šerfezi koji potpisuje i montažu. Na setu snimanja sudjelovalo je više od 60 mladih. Zborovi mladih, Frama Đakovo, Zbor Santo, Zbor Veritas, Sestre Milosrdnog križa, odnosno Sestre Svetog križa Đakovo. Bilo čak i puno djece sa razno raznim potrebama, roditelji, mladi, obitelji, evo, zaista jedno prekrasno zajedništvo, a najveću evo, tu sliku i priliku stvarala što je nosila moja ekipa iz benda Noela, koji su mi dali evo, veliku podršku u samom snimanju spota i evo, prenijeli smo tu jednu prekrasnu poruku radosti, zahvalnosti i srca Slavonije iz našeg Đakova. Ova je pjesma radosti, nade i predanja u gospodina, kaže Kalić, koji je u duhovnoj glazbi duži niz godina. Nastupao je na festivalima Uskrsfest i Bonofest, te na glasovitom koncertu popularne duhovne glazbe Progledaj srcem. Poruka je pjesme da se trebamo uvijek osloniti na dragoga Boga, da kad su sve poteškoće ili nedaće, da uvijek treba biti rješenju svemu tome naš dragi Bog, da mu treba zahvaljivati za sve što u životu i primamo i da nas on treba zapravo voditi kroz sve naše životne situacije. Osobno mu ova pjesma kaže znači puno, kao njegova zahvala za sve primljene Božje darove i talente u životu. Mogu reći da je pjesma dvostruka molitva, ali meni je naravno i više od toga. Ona prekrasna emocija koju doživljavam, odnosno blagoslov i ljubav koju osjećam prema dragom Bogu, ja izražavam kroz pjesmu. Veliki u mom životu, a želim da bude i velik u životu svima ostalih. I evo, to je na jedan najljepši način što mogu prenijeti veličat gospodina za sve ono što mi daje. Evo, i sve što blagoslivlja. Zvonimir iza sebe već ima jedan album duhovne glazbe i tri pjesme koje sam napisao i otpjevao. U pripremi je još pjesama koje će, vjeruje, rezultirati novim albumom. Puno toga se evo još rađa i stvara i piše. Postoji još nekoliko pjesama za koje se nadamo da će izaći do kraja godine. Bit će tu puno projekata, kad dođe vrijeme za to svakako ćemo se družiti i dati im naravno priliku da nađu svoj put. Pred Zvonimirom Kalićem zasigurno je perspektivan put daljnjeg uspjeha na duhovnoj glazbenoj sceni, koja u Hrvatskoj sve više postaje popularna među mladima. Ti zapjevaj svom gospodinu.